Dobar dan, dobrodošli na još jedan sat tjelesne i zdravstvene kulture. Današnja tema nam je atletika, pa ćemo izvoditi elemente škole trčanja i usavršiti razne vrste skipova. Današnja prva vježba nam je niski skip. Prvo ćemo pogledati video, pa ćemo onda odvježbati zajedno. Tri i... Naša sljedeća vježba je visoki skip. Ponovo gledamo video kako bismo se podsjetili, a onda ćemo pokušati zajedno. Pripremite se. Tri i... Gledamo izbacivanje potkoljenice. Ponovo radimo zajedno. Pripremi se. Tri i... Bravo. Slijedi nam zabacivanje potkoljenica. I opet idemo istim principom. Prvo gledamo, a onda radimo zajedno. Pripremite se. Tri i... Nadamo se da uspijevate sve odraditi i da vam nije prenaporno. Ponovo gledamo prvo video. Znači, radimo skip desnom nogom 5 puta, pa lijevom nogom 5 puta. Pripremite se. Tri i... Znači, ako vam je lakše zrcalno, onda radite prvo lijevu nogu, pa onda desnu. Slijedi nam skip s bočnim otvaranjem, koji također prvo radimo desnom nogom, a nakon toga lijevom nogom. Ili ako vam je lakše opet zrcalno, lijevom pa desnom. Pripremi se. Tri. I. Naš novi zadatak su dječji poskoci. Ponovo gledamo video prvo, pa onda pokušavamo zajedno. Tri i... Bravo! Naš sljedeći zadatak su skokove pod nazivom Jumping Jacks. Gledamo video i pokušavamo se pripremiti zajedno. Tri i... Bravo! Izvodimo još jedne skokove, ovaj puta prema naprijed i natrag. Znači, ruke trebaju pratiti. Suprotna ruka, suprotna noga. Tri i... Bravo! I preostala nam je još jedna vježba, a to su kruženja. Gledamo video. I radimo zajedno. Tri i... Znači, radimo jednu pa drugu nogu. Suprotna ruka, suprotna noga. Za kraj vas molim da odvježbamo zajedno s Tenom i Jelenom. Hvala veliko curama što su nam snimale video.
Dobar dan svima, ja sam Tena, ja sam Elena i članica smo atletskog kluba Moslavina Kutina. I danas ćemo vas provesti kroz par vježbi iz atletske škole. Za početak krenimo sa 10 sekundi niskog skipa. Može. Iduća vježba je visoki skip. Krenimo. Zatim nam slijede izbacivanja potkoljenica. Kreni. Slijede nam zabacivanja potkoljenica. Krenimo. Iduća vježba nam je skip, 5 ponavljanja sa desnom nogom, zatim 5 ponavljanja sa lijevom nogom. Krenimo. Sljedeća vježba nam je skip desne noge s bočnim otvaranjem. Krenimo. Slijede dječji poskoci. Krenimo. Zatim nam slijede jumping jacks. Krenimo. Slijede nam promjene. Krenimo. Posljednja vježba su kruženja. Krenimo. Evo nešto i za sve vas znatiželjne. I na samom kraju vas molim da razmislite o tome koliko ste zadovoljni sa svojim radom. Doviđenja i vidimo se idući tjedan.